Poštovani sugrađani, dragi susjedi Bijeloga Brijega, nakon 12 godina imamo priliku nešto reći. Nebriga gradskih vlasti je dovela naselje Bijeli Brijeg u jako loše stanje. Kao što vidite, iza nas je dječji park za koji je izdvojeno 520 tisuća maraka. Kao i obično, projekat nije završen. Pogledaj. Naselje Bijeli Brijeg sa svojim zelenim površinama čini pluća ovoga grada. To je mjesto sa najviše borovine u gradu. Sustavna nebriga gradskih vlasti i vladajuće stranke dovela je do ovakvog stanja na Bijelom Brijegu. Pogledajte kako to izgleda. Ali možda, baš ipak u ovoj šumi, se nalazi rješenje za grad Mostar. Vidite da se može kad se hoće. Jesmo li na drugom planetu? Je li se za ovo dobija orden za ubrzani razvoj? Ako nas izaberete, zalagat ćemo se za transparentan rad. Tražit ćemo reviziju ulaganja u zelene površine, kao i svih izdatih građevinskih dozvola u posljednjih 12 godina. Izađite 20.12. na izbore. Birajte nove ljude. Birajte generaciju promjene i Hrvatsku republikansku stranku.